pričamo o krafnama, svi znamo o čemu pričamo. Znamo da krafna mora biti šuplja iznutra, da bi mogla stati unutra, ili pekmez, ili nekakav fini čokonamaz, ili nešto takoga. Onda, krafna mora imati oni lijepi, prsten okolo, onako žuti, jel da? Ne smije biti premasna, bilo bi dobro da ima malo ruma, da se to onako osjeti. Pa, svi volimo krafnu, ali to je tako dosadno, jer svake godine radimo jedne te iste krafne. Zašto ne bi napravili krafne koje su čokoladne? Ne samo sa čokoladnim punjenjem, nego da su cijele čokoladne. Znači, fino, čokoladno, smeđe tijesto. Baš taj recept ćemo danas napraviti. U ovom receptu napravit ćemo klasično dizano tijesto, ali neće biti ni malo klasično, zato što u njega ide kakao. Znači, dobro to sve umjesiti, ostaviti da se diže, razvaljati kao što bi razvaljali standardno dizano tijesto za obične krafne, izrezati i ispeći, a rezultat će biti fantastičan. Bog svima, ja sam Sandra Gašparić i dobrodošli u Recipeci kuhinju. Ako volite fino kuhati po provjerenim receptima, na pravom ste mjestu, pretplatite se na Recipeci YouTube kanal i stisnite ono malo zvono sa strane kako biste baš uvijek na vrijeme bili obavešteni o svim novim Recipeci video receptima. Idemo mi zamijesiti ove čokoladne krafne. Sve sastojke koji su mi potrebni, ja sam se već ovdje pripremila na stolu. Gramaža sastojaka detaljno vam je opisana u opisu videa kad kliknete na onu malu strelicu ispod. Idemo prvo spojiti sve suhe sastojke, a to su nam brašno, tu nam je šećer, pa imamo vanilin šećer, pa imamo i prašak za pecivo, imamo naravno suhi kvasac. I imamo čokoladu u prahu koju ćemo prosijati kroz sito kako bi bili sigurni da ne ostanu grudice. I imamo kakao u prahu. Radimo čokokrafne, od nečega moraju postati smeđe. Upravo od ovoga. Znači, čokoladu u prahu i kakao prosijemo kroz sito i dodamo ovim suhim sastojcima kako bismo izbjegli grudice. Sada sve ove suhe sastojke izmiješamo, spojimo kako bi se tijesto ljepše umjesilo. Znači, par samo ovako obrtaja, to je dovoljno. U sredini ovih suhih sastojka napravite ovako malo udubljenje u koje stavimo jedno cijelo jaje i jedan žumanjak. Tako, sad su nam na redu mokri sastojci, nešto malo ruma. Od ruma će krafna imati predivnu aromu, a upit će manje masnoće. Stavimo suncokretovo ulje, ne previše, ovako, i toplo mlijeko, evo ga. Sada kad se sve ovako dodate, možete odmah početi mijesiti rukom, ako tako želite. Meni je puno lakše ovaj početni dio miješanja napraviti ili mikserom sa spiralama ili u kuhinskom stroju, a onda nastavljamo na ravnoj površini. Sada, kada sam tijesto ovako početno prvo izradila u stroju, vidite i sami, puno je lakše ovako nego da sam išla s rukom od početka. Znači, tijesto na pola umješeno na radnu površinu, malo brašna sa strane i radna površina neka vam bude ovako sa malo brašna posipana, čisto kako se tijesto ne bi lijepilo. I sada ga još jedan put dobro izradimo rukama. Znači, iako vam se možda ne čini da je ovo dizano tijesto, izgleda nalikuje više nekakvom prhkom tijestu za kakvu finu čokoladnu pitu, na primjer, ovo je ipak dizano tijesto. Znači, moramo ga dobro izraditi rukama. Znači, opet onaj famozni gluten mora se aktivirati, a to će se bolje aktivirati što tijesto bolje izradimo. Znači, razvlačite ga ovako na sve strane, pa ga ponovno spaljajte dok ne dobijete potpuno glatku masu. U pravilu nekakve, a šta ja znam, 3-4 minute. Ako imate volje mjesiti duže, da pače, vi mjesite i 10 minuta, tada ćete malo nabildati mišiće, malo ćete se razgibati, a tijesto će se dići još bolje. Uglavnom, mora biti potpuno glatko. Evo ga, sada kada smo tijesto ovako fino umjesili, pa vrijeme je da popijemo i kavicu. A dok mi pijemo kavicu, tijesto će se lijepo dići. Radi se o dizanom tijestu, još jedan put ponavljam. Znači, treba mu pa najmanje 30 minuta da se lijepo uzdigne, da kvasac odradi svoje. Znači, pripremite si jednu posudu. Bilo bi dobro da posuda ima poklopac. Ako nemate poklopac, onda će biti dovoljno da je prekrijete kakvim kuhinskim ubrusom.
Ja posudu uvijek nauljim, jednostavno kako mi se tijesto prilikom dizanja i stajanja ne bi zalijepilo za posudu. Naravno, klasika kod svih dizanih tijesta, dobro je da stoji na nekakvom toplom mjestu. Ako vam već stan nije dovoljno zagrijan, onda lijepo zagrijte pečnicu na nekakvih 50 stupnjeva, stavite tijesto u nju i puno brže će se dići. Pola sata najmanje. Evo ga, naše tijesto je fino stajalo, uzdiglo se. Sada na radnu površinu opet je lagano pobrašnjamo i stresnemo ovo naše tijesto za krafnice. Lagano ga pritisnemo dlanovima i malo ga pobrašnjamo i od gore, ali ne prejako. Znači, bitnije je puno da nam je površina od dolje dobro pobrašnjena, kako nam se ne bi krafne zalijepile sada kada ih budemo razvaljavali. Znači, tako. S obzirom da je ovo tijesto sa dosta kakaa i sa dosta čokolade u prahu, prilično je ovo drugačije tijesto, drugačije konzistencije od onog klasičnog dizanog tijesta, možete i sami vidjeti da izgledom je već drugačije. A pogotovo kad ga budete primili u ruku, točno ćete osjetiti pod prstima da je ovo drugačije dizano tijesto. Znači, slijedom toga, iako sam stavila znači, jednaku količinu kvasca kako bi stavila u obično žuto tijesto, bez kakaa, nije se tako jako niti diglo. Znači, ipak taj kakao nešto napravi, ali diglo se dovoljno. I sada ga znači razvaljamo pa na nekakvu debljinu od, znaš šta ja znam, centimetar otprilike. Znači, ako razvaljate da budu onako deblje, ja ne volim da mi krafne budu debele. Znači, centimetar je sasvim dovoljno, znači ovako. Šta nam treba? Treba nam rezač za krafne i pripremite se naravno pladanj na koji ćemo stavljati izrezane krafne. Posudica sa brašnom neka bude ovdje pokraj kako biste mogli ovu modlicu ovako svaki put malo uvaljati u brašno i utresite svaki put od brašna da ne ostane puno brašna na njoj. I režemo krafne, mislim to je sasvim izgledna stvar. Znači, možete ih rezati modlicom različitih veličina. Ja osobno ne volim da su mi krafne prevelike, ni predebele, ni prevelike. Puno mi je ljepše onako uzeti jednu manju krafnicu pa je pojesti. Zato je uvijek imam ovakve manje modlice. Vi ako volite velike krafne, slobodno isjecite krafne sa velikom modlicom. Znači, ovako izrezane krafne stavljamo na ovaj pladanj koji smo si pripremili. Ja si pladanj uvijek ovako obložim sa jednim, sa kuhinskom krpom, znači onda nema potrebe da se pobrašni, a tako sam sigurna i da mi se neće zalijepiti. Uvijek ih slažem također sa malim onako razmakom jer one će se sad još malo dizati. Pa da se slučajno ne bi zalijepile baš onako jedna za drugu, mali razmakić evo ovako. Vidite i sami da je tijesto sada ostalo, uvijek kada radimo krafne, ostane tog tijesta kada se izrezuje, znači tijesto jednostavno samo lagano premjesimo rukama, ponovo ga razvaljamo na istu debljinu i to radimo dok ne potrošimo sve. Svaki put znači ponovno izrežemo sa modlicom i slažemo jedne na druge. Kada smo izrezali sve ovako krafne, znači od sveg tijesta koje nam je preostalo, prekrijemo ih sa ubrusom i od gore, znači neka budu lijepo zašuškane i opet je vrijeme za kavicu ili za nešto drugo, jer opet će zaimati vremena pola sata, jer one sada opet pola sata moraju lijepo ovako stajati, da fino još taj kvasac malo proradi u njima i puno će ljepše biti nakon što se ispeku. I evo ga, krafne, samo što nismo počeli peći, fino su stajale, malo su se još natigle. Zagrijavamo ulje, kao što možete vidjeti, imamo ovdje jedan termometar koji će mi reći da je temperatura ulja došla na 170 stupnjeva. Znači, idealna temperatura za pržiti krafne između 170 ili 180. Pa, ako nemate termometar slučajno, onda ćete biti sigurni da je došlo pravo vrijeme da stavite krafne u ulje, da otrgnete mali komadić krafne, stavite i ako ona počne odmah onako cvrčati i ispliva gore, znači da je pravo vrijeme. U tom trenutku treba malo smanjiti temperaturu kako bi se ulje prestalo zagrijavati na sve višu i višu temperaturu i vrijeme je da ih ispečemo. Uzimamo krafnu po krafnu i stavljamo ih sa ovom stranom koja je bila gore dolje u ulje, znači jednu po jednu. Evo. Tako.
Također, krafne je uvijek dobro peći u nešto manjoj tavici. Znači, mogli smo sad ovdje staviti onu veliku tavu pa staviti, ne znam, 15 krafni od jedan put, ali to nikako nije dobro. Zato što kada stavite puno krafni u ulje, krafne snizi temperaturu ulja. A to nam nikako nije dobro i to ne želimo. Želimo da uvijek ta temperatura bude podjednaka kako bi se lijepo ravnomjerno ispekle. Znači, najviše nekakvih 5 do 6 krafni, ako su ovako manje, od jedan put pržiti. Ove čokoladne krafne pržimo pa otprilike minutu i pol do dvije sa svake strane. S obzirom da su nam ove krafne smeđe, znači vi nećete moći vidjeti na njezinoj površini da li je ona pečena kao što možete vidjeti kod onih klasičnih krafni, i zato se morate pridržavati ovog vremena i nakon minutu i pol okrenuti krafne na drugu stranu, jer ako ih ostavite malo duže, krafne bi vam mogle zagorjeti. I kada su se krafne ispekle i sa jedne i sa druge strane, naravno vadimo ih na jedan papirnati ubrus kako bi se upio višak masnoće. I na isti ovaj način, naravno, krećemo pržiti preostale krafne i radimo to tako dugo, naravno, dok ih sve ne ispečemo. I sada kada smo sve krafne ispekli, pa vrijeme je da ih i poslužite. Naravno, ove krafne će biti puno, puno ukusnije ako ih ne budete poslužili samo ovako na stolu, netom ispečene, iako fine su one same po sebi i aromatične, smo stavili i dosta ruma unutra, ali ove krafne su idealne za punjenje. E sad, s obzirom da ove krafne nisu onako rupičaste, klasične šuplje krafne, kakve obično znaju biti one žute, evo možete vidjeti iznutra kako izgleda. Aha, predivno je krckava izvana. Znači, najlakše vam je da je prerežete sa nožem ili da je ovako pretrgnete na pola. S obzirom da imamo čoko krafnu, znači izrazito tamno smeće boje, idealno je da vam premaz, namaz, punjenje, kako god hoćete, bude svjetlije boje. Znači, bilo kakav fini namaz svjetle boje, možete čak i obično slatko vrhnje napraviti, pa s njim puniti, premazati onoliko obilno koliko slatko volite, poklopiti ovim gornjim dijelom, to je to, ali to još nije kraj. Čoko krafna bit će još čokoladnija i još bolja ako joj dodate i još malo otopljene čokolade. Ovako, nemojte škrtariti sa čokoladom, ovo je totalna čokoladna uživalica. Evo ga, to je to! Ove krafne su sada spremne za posluživanje. Ako želite poslužiti više krafni, evo ovako se znači serviranih, nafilanih sa nekakvom finom kremom pa gore sa čokoladom, onda vam je najbolje da to napravite sve od jedan put, pa lijepo stavite negdje onako na veći pladen da vam se ova gornja čokolada onako malo stisne i skrupne, jer ovo ja od gore najčešće stavljam običnu čokoladnu glazuru, a njoj treba da bude negdje na hladno, da se ona malo stisne. E onda će da ih moći poslužiti možda čak onako u nekakvoj posudi. Jer ovako kada su gnjecave, nema šanse da ih sve stavite na hrpu, jer će jednostavno zalijepiti se jedna za drugu. Znači, čoko krafne nemaju veze sa onim pravim krafnama. Iako se radi o dizanom tijestu, tijesto dizano u koje se doda kakao, apsolutno se drugačije ponaša i prilikom miješanja i prilikom prženja, što ste mogli vidjeti u ovom današnjem receptu. Ali, ovo je toliko fantastično, ove krafne uopće ne upiju puno ulja dok se peku, okus je nešto između krafne i nekakvog finog, prženog, dizanog peciva, teško mi je opisati. Najbolje će biti da odmah ovaj tren, dolje odete u opis videa, uzmete sve sastojke koje sam napisala, zamislite čoko krafne, ispečete ih i napišete mi dolje u komentaru kako su vam se svidjeli. Ako volite čokoladu, sigurna sam da ćete voljeti i čoko krafne. Budite uz recipeci neki sljedeći put, mi sad moramo sve ovo pojesti. Vidimo se!